Ja sam tako i kužio da je to... Je, dobro. Znači, je li tako? Kako ja? Ne, sad smo dobro. A, sad smo dobro. To smo i... Znači, se napravi malo jedna ukrasa, slišli. A njegov najbliži suradnik je postao naš Domogoj Orlić. Donio zakonom kojim je omogućeno da se rade višestambene zgrade na području grada Siska. Putem operativnog programa za konkurentnost i koheziju rađene su zgrade na području Petrinje, na području Gline, Topuskog dvora, dakle na području posebne državne skrbi. Tada nije postojala zakonska mogućnost da se rade višestambene zgrade na području Siska, međutim i to je gospodin Bačić izmijenio sa svojim suradnicima i danas smo zadovoljni jer danas polažemo kamen temeljac za izgradnju prvih 6 višestambenih zgrada na ovom području. Dakle, za 2 godine ovdje na ovoj livadi imat ćemo 114 novih stanova, 114 obitelji koji će živjeti na ovom prostoru. I to je prvi 6 zgrada koji će se raditi u Sisku. Ukupno će se raditi 20 zgrada, 19 stanova, što znači da ćemo u Sisku za 2 godine imati novih, čak 300. Preuzeo odgovornost za vođenje ovog ministarstva. Mi smo na području Sisačko-moslavačke županije gradili 20 višestambenih zgrada, no ne na području grada Siska. A grad Sisak je jednako stradao kao što je stradala i Petrinja, kao što je stradala i Glina i kao što je stradao ostatak Banovine. Stoga smo, evo i na poticaj inicijativu našeg župana, zakonom predvidjeli mogućnost i izvan područja od posebne državne skrbi izgradnju ovakvih višestambenih zgrada. I tada smo krenuli u program stambenog zbrinjavanja na području Sisačko-moslavačke županije izgradnju višestambenih zgrada. I taj program podrazumijeva izgradnju 36 višestambenih zgrada sa ukupno 666 stanova, a od toga, kao što je već i rečeno, samo u gradu Sisku 20 višestambenih zgrada sa ukupno 380 stanova. Evo. Thank you.